Krajem decembra za Afriku je iz Bosne i Hercegovine otputovala petočlana delegacija, među kojima su bili i naši Fra Stipo Alandžak i Fra Ivica Studenović. Razlog njihove posjete Africi, tačnije Keniji, jeste posjeta misionaru, njihovom kolegi Fra Miroslavu Babiću, koji već 10 godina u jednom kenijskom selu se bavi humanitarnim radom. To je naš inače već drugi posjet, prije 3 godine smo bili također kod njega i tada smo počeli suradnju između naše škole i njegove škole i svih njegovih projekata koje on vodi dole u Africi u jednom zabačenom selu u Keniji s ciljem da mu pomažemo u svim tim njegovim projektima i u svim njegovim poduhvatima koje on doista vrijedno radi. Kroz 3 godine smo skupljali određena sredstva, novce, robu, sve ono što je njima dole potrebno, tako da smo onda što smo mogli više sa sobom ponijeli i odnijeli dole i doista njemu u svemu tome pomogli. I ja bih htio ovim putem zahvaliti svim onim dobrim ljudima i pojedincima, kojih je doista veliko mnoštvo, i pojedinim organizacijama koje su se uključile u taj naš projekt, koji je najvećim dijelom ovdje pod pokroviteljstvom naše škole, Franjevačke klasične gimnazije, i koji su tom čovjeku, tim ljudima o kojima se on dole brine, osobito toj djeci hendikepiranoj, bolesnoj, koji se nalaze u takozvanom malom domu, njegovom sirotištu i u njegovoj školi, koji su mu dakle doista u velikoj mjeri pomogli. Ja bih rekao, kad odemo dole i vidimo kakav je život dole, kako žive ta djeca, onda čovjeka obuzmu različiti osjećaji doista, ali ne tuga. Jer čovjek doista ne može biti tužan nakon što se susretne sa, nazvao bih to, eksplozijom radosti koju susretnemo dolje, a koju mi ovdje, zapravo mi u Europi smo u velikoj mjeri izgubili i uopće ne znamo što je to radost. Zato, dakle, radost te djece, kad im dadnete jedan najobičniji bombon, vas nekako obuzme i ne da vam da budete tužni. Unatoč tome što iz naše perspektive je gledano sve oko njih i njihov život, njihovo siromaštvo, njihova bijeda i jad su doista zaslužuju taj epitet tuge. Nakon ove posjete, želja i namjera da se pomaže i dalje je još i intenzivnija. Mi ćemo nastaviti ne samo pomagati, nego čak razvijamo i ideju o malo intenzivnijoj suradnji između naših dviju škola, tako da možda postoji nekakva mogućnost, ukoliko se stvore preduvjeti za to, da i nekoliko naših đaka ode dolje, da provede jedno vrijeme zajedno sa njihovom djecom u njihovoj školi, jer smatramo da bi to bilo dobro za, hajde nazovimo ga to tako, zdravlje i nekakav iskreniji odnos prema životu naše djece, da vidje nešto što kod nas u Europi ne mogu osjetiti. Fra Stipo Alandžak, kojim je ovo bio prvi odlazak u Afriku, još uvijek je pod dojmovima i pokušava se priviknuti i na zimske temperature, ali i vratiti se u našu realnost nakon svega što je u Keniji vidio i doživio. Ponijeli smo sa sobom i donijeli smo sa sobom mnoštvo lijepih doživljaja, puno predivnih susreta s ljudima koji zasigurno u materijalnom pogledu zaostaju za nama, oskudijevaju čak, rekli bismo mi to, ali su prepuni radosti, veselja, kako je to rekao i moj kolega. Ovo naše putovanje bilo je zamišljeno kao posjet našem kolegi koji radi kao misionar u jednom malom selu u Keniji. Uz taj njegov rad sa vjernicima, katolicima, puno vremena i prostora i aktivnosti posvećuje onim nekim djelatnostima koji nisu vezani isključivo za pastoralni rad, za vjerski rad. 3 su nekako glavne institucije, organizacije koje je on osnovao i koje uspješno vodi. To je mjesna ambulanta koja pruža, evo, koliko toliku neku sigurnost i zdravstvenu skrb za ljude koji žive tu. Zasigurno bez te ambulante ti ljudi bi bili u nedostatku određenom, odnosno ne bi imali mogućnost da u tim potrebama koje se jave
imaju se gdje obratiti. Druga djelatnost jest takozvani mali dom, zapravo se radi o jednom sirotištu. U tom domu smještena su djeca koja su uglavnom bila napuštena i koje je on doslovno spasio smrti. Postoji jedan veoma zasigurno za nas ovako i strašan jedna praksa, običaj kod tih ljudi da djecu koja su hendikepirana ili djecu za koju se nema tko brinuti jednostavno ostave, odnesu u šumu. Takvu djecu on upravo pronalazi i skuplja u taj dom i na taj način im zapravo spašava od gotovo sigurne smrti. Jedan poseban vid njegovog djelovanja jest škola, to je Franjevačka srednja škola, slična našoj školi, radi se o djeci uzrasta kao i naši srednjoškolci. U toj školi trenutno ima oko 300 učenika, ta škola je internatskog tipa, dakle svi učenici stanuju u toj školi. Radi se o jednoj veoma kvalitetnoj školi, upravo ovih dana dok smo mi bili dole u Africi, bilo je to testiranje, odnosno taj ispit za fakultet, za maturante i svi učenici iz ove škole, odnosno svi maturanti, uspješno su položili taj ispit, a neki od njih su bili u samom vrhu među možda 50 najboljih u cijeloj Keniji, u cijeloj toj državi. Budući da je putovanje bilo prije Božića, a povratak 13. januara, božićne praznike delegacija je provela u Keniji. I imali smo radosnu prigodu upravo s tim ljudima, vjernicima u Africi, slaviti Božić. Za mene osobno to je bio jedan poseban doživljaj. Svjedoci smo da gotovo svi naši ovdje blagdani pretvorili su se nekako u komercijalu, čak je nemoguće više slaviti Božić bez nekih reklama, svjetiljki. Toga dole uopće ništa nema. Mi smo imali tu radosnu mogućnost da sudjelujemo na misi koja je bila uoči samoga Božića u jednoj crkvi koja je veoma skromna. Ja zasigurno nikada nisam bio u siromašnijoj crkvi, ali toliko veselja, toliko radosti nisam doživio čak ni u Vatikanu, a bio sam više puta i na misama u Vatikanu. Za mene je to bilo jedno posebno iskustvo, jedno posebno slavlje. Vratilo me čak u vrijeme moga djetinjstva kada se i Božić i ovdje kod nas slavio puno veselije, sa puno više radosti, puno više smijeha. Zato sam zahvalan upravo tim ljudima jer su mi omogućili da i taj radosni i najradosniji kršćanski blagdan doživim u njegovoj punini.